Haris Silajdžić u subotu je posjetio fabriku za proizvodnju dijelova za vatrogasna vozila Suću u Živinicama. Haris Silajdžić, osim što je zadovoljan radom u pomenutoj fabrici, još više je zadovoljan činjenicom da se Suad Bešlić iz svih blagodati Njemačke vratio u Bosnu i Hercegovinu kako bi zapošljavao prije svega mlade ljude i na taj način pomogao svojoj domovini. Pa to je put kojim treba ići, naravno. Ja sam oduševljen. Mladošću, činjenicom da evo preko vikenda rade ljudi, rade svjetsku stvar, svjetski kvalitet, napravljeno u Bosni i Hercegovini, kuće bolje. Došao sam, vidim ljude koji mogu napraviti nešto, hoće, vidim mlade ljude, i starije isto tako, ali mlade ljude. Ovdje čujem da kruži šala, da treba bježati od čovjeka ovo što pravi, kaže, zaposlit će ta ako te uvati. Firma Suću u Živinicama otvorena je u septembru. Kako kaže vlasnik firme Kalesijac Suad Bešlić, prvi kofer već je napravljen. Bešlić dodaje da je prezadovoljan do sada urađenim, prije svega što su njemačkom tržištu dokazali da mogu proizvoditi zahtjevne dijelove za vatrogasno vozilo u Bosni i Hercegovini. Tačno, znači godinu dana prije roka smo uspjeli završiti prvo vozilo, konstrukciju koju smo do sada radili, ukomplirali smo u kompletu ovdje u Bosni i Hercegovini. Za taj uspjeh jednostavno ja sam presretan, nevjerovatno, i momentalno ne znam šta da kažem, kako da podijelim sreću moju sa gledalcima Neona. Mnogo nam je pomogla i firma iz Njemačke koja je poslala svoje inženjere ovdje, oni su već kod nas 7 dana da nas proprate, da naša djeca nauče, da vidim iz prve ruke kako se to radi. I tačno, znači prvo vatrogasno vozilo je konstruisano, napravljeno Živincama, samo nam fali platforma, ali vidite, ovo je svjetski kvalitet, a naše domaće. To smo mi uradili, i onda sam rekao na samom početku da smo godinu dana prije planiranog roka napravili prvo vozilo ovdje u Bosni i Hercegovini. Za firmu Suć ovo je jedan jako dobar početak, a ono što slijedi jeste proširenje, nova zapošljavanja i novi uspjesi. Mi imamo sada ugovor da napravimo 113 ovakvih vozila toku godine, znači moram zaposliti još 20 radnika u krajnjem, vjerojatno u toku mjeseca dana, moram raspisati konkurs za prijam radnika i onda moramo ponovo te radnike pokušavati obučiti da ispoštujemo rokove koje imamo. Podsjećanje radi, Suad Bešlić je u ratu otišao u Njemačku na liječenje nakon što je kao pripadnik armije Bosne i Hercegovine teško ranjen. Životni put ga je odveo u njemačku firmu gdje je završio kao dizajner i inovator. Otvaranjem proizvodnog pogona ostvario se njegov san da poslije 20 godina provedenih u Njemačkoj dođe u svoju domovinu i omogući mladima da svoju perspektivu grade u Bosni i Hercegovini.